Mjeseci proljeća ponovno nikli u Adrenalinskom parku u Osijeku. Slijede nova uzbuđenja, nove utrke. 20. i 21. travnja Supermoto i skuteri. Otvoreno međunarodno prvenstvo Hrvatske u Supermoto i klasama skutera. Natjecanja Supermotoa boduju se i za Alpe Adria prvenstvo. 20. i 21. travnja u športsko-poslovnoj zračnoj luci. Ulaz 10 kuna, osnovnoškolci besplatno.